Važni Feng Shui savjet je, na ovih pet mjesta u kući nikada ne držite vodu jer privlači bolest i nesreću. Voda je jedan od najmoćnijih elemenata. Ona ima blagotvorno djelovanje u malim količinama. Kada se upotrijebi na pravilan način, ali poput poplave ili potopa, može biti pogubna za sve živo. Voda u Feng Shuiju može donijeti neizmjernu sreću i blagostanje. Međutim, morate se pridržavati osnovnih pravila za njeno korištenje. Osim što morate poštovati navedene zabrane, vodite računa da je vaša voda uvijek svježa, bistra, da teče i žubori, te da je na povoljnom mjestu sa Feng Shui pogleda. Voda je element valovitog, nepravilnog oblika. Njena boja je plava i crna. Strana svijeta koja joj se pripisuje je sjever. Shodno tome pripada joj broj 1. Godišnje doba povezano s vodom je zima. Energija vodenog čija je opadajuća, ona je tekuća i stalna. Pomaže nam u situacijama kada stvari dugo stagniraju i treba ih ponovno pokrenuti. Povoljno utiče na komunikaciju, a povezana je i s prilivom novčanih sredstava. Ako je prejako aktivirana, vodena energija može nas učiniti neodlučnima. Nedostatak opet vodene energije ili njen preslab intenzitet ogleda se u nedostatku novca, problemima u poslovima, napredovanju ili teškom životnom putu. Najjače će biti pogođen srednji sin, jer mu tradicionalno pripada sjever. Za aktiviranje vodene energije potrebno nam je nešto što simbolizuje taj element. To može biti stvarna vodena masa ili slika vode. Za dodatno pojačanje vodene energije poslužit ćemo se nekim detaljem metalnog elementa. Voda je jedan od najmoćnijih elemenata. Ona ima blagotvorno djelovanje u malim količinama, kada se upotrijebi na pravilan način, ali poput poplave ili potopa može biti pogubna za sve živo. Voda u Feng Shuiju može donijeti neizmjernu sreću i blagostanje. No moramo se pridržavati osnovnih pravila za njeno korištenje. Osim što morate poštovati navedene zabrane, vodite računa da je vaša voda uvijek svježa, bistra, da teče i žubori, te da je na povoljnom mjestu sa gledišta Feng Shuija. Postoji nekoliko zabrana vezanih za vodu u Feng Shuiju. Ovo su najvažniji savjeti. Pod 1. Voda s desne strane ulaznih vrata. Gledano iznutra prema napolju, odnosi se na vodu u domu kao i onu izvan njega. Ovakva lokacija bilo koje količine vode značila bi nepovoljnost za vašu porodicu ako ste u braku ili vrlo lošu reputaciju ako niste u braku. Oženjenim muškarcima ova voda navodno donosi brojne prilike za preljubu koje će oni, pod utjecajem nepovoljnog Feng Shuija, zasigurno kad tad iskoristiti, ma kako predani i čestiti inače po prirodi bili. U drevnoj Kini bogatim se smatra ne samo onaj koji je posjedovao najviše zlata i novca, već i onaj sa najvećim brojem konkubina, jer samo je bogataš mogao uzdržavati veći broj žena. Danas živimo u drugačijim vremenima i većina nas cijeni neke sasvim druge vrijednosti, vjernost, brak, manje porodične zajednice. Stoga je vrlo važno pobrinuti se da vam se akvarijum, fontana i jezerce ili vodeno-cvjetni aranžmani nikada ne nađu na tom, za porodicu, krajnje nepovoljnom položaju. Osim toga, logički povezano sa istim, voda na ovom mjestu donosi u saradnji sa nepovoljnim letećim zvijezdama seksualne skandale koji nalaze primjetan odjek u javnosti. Ako je ikako moguće, postavite vodopad ili fontanu s lijeve strane ulaznih vrata, što je posebno povoljno. Voda neka uvijek teče ka domu, a ne od njega, i neka bude udaljena barem nekoliko metara od ulaznih vrata. Pod 2. Voda u spavaćoj sobi. Voda koja se koristi u Feng Shui svrhe uvijek je Yang, spavaća soba uvijek treba biti malo više Yin.
Stoga voda u spavaćoj sobi postaje jen i djeluje nepovoljno, šteti zdravlju i skladnim bračnim odnosima. Nije poželjno čak i ni postavljanje slike s motivom vode u spavaćoj sobi, a kamoli prave vode. Stručnjaci tvrde da vam čaša s vodom na noćnom ormariću neće naškoditi. Po 3. Voda iza leđa. Ovo se odnosi na akvarijume, sobne fontane i slike s motivima vode koji se mogu naći izvan videokruga, a iza leđa dok sjedite i odmarate ili radite. Ne odnosi se na slavine i vaze. Također isto upozorenje važi i za potok ili rijeku koja protiče iza vašeg doma, kao i za jezerce ili fontanu iza kuće. Ovako locirana voda donosi vam nesreću u vidu izdaja na poslovnom i privatnom planu od ljudi od kojih biste to najmanje očekivali. Burni prevaranti i neočekivani problemi zaskočit će vas, ako se ne pobrinete da ovaj moćni element uvijek zadržite pod nadzorom. Naravno, ako je rijeka, jezero ili potok iza kuće, to je nemoguće promijeniti i zato postoje korektivna sredstva koja će vam savjetovati feng shui stručnjaci. Po 4. Nepovoljna voda. To je voda koja je ustajala, zamutila se, smrdi, u kojoj nešto truli. To može biti akvarijum koji niste na vrijeme očistili, vaza kojoj je neophodna hitna promjena vode, terarijum u kojem kornjača štrajkuje žeđu ili pak jezerce u koje je napadalo lišće, a vama se to po hladnom vjetru nije izlazilo da ga očistite. To može biti i obična čaša vode koju ste spustili na neko neuobičajeno mjesto, na primjer na policu za knjige, i potpuno zaboravili, a ona sada danima skuplja prašinu i privlači bolest i nesreću. Pod 5. Voda ispod stepenica. Ovo je još jedno mjesto na kojem ne treba imati ništa vodeno, pogotovo ako imate djece. Vaze s cvijećem, vodeni aranžmani, akvariji, sobne fontane mogu se činiti na prvi pogled kao idealna dekoracija za prostor pod stepenicama. Ali imajte na umu da hodajući stepeništem vi simbolički gazite po ovim vrijednim feng shui simbolima bogatstvo i blagostanja i time ih omalovažavate. Kako prostor ispod stepenica direktno utiče na sreću djece i potomstva, bilo da oni žive s vama ili su odselili i otišli od vas, postavljanje vode na ovom mjestu nanijeće im veliku financijsku štetu. Pretplatite se na naš kanal Treća dimenzija. Hvala vam!